No u mnogo čemu je Hrvatska paradoksalna, pa tako i u priči o štednji i novcu. Štedimo sve više uz istu, za sad lošu razinu financijskih znanja. No kao i uvijek, nije sve tako sivo. Za početak bih molila Vanju Dominović, voditeljicu Odjela za financijske institucije i makroekonomske analize HGK i damu koja stoji iza ovog događanja da nas dublje uputi u teme. Tako da smo nastavili tradiciju održavanja ovog okruglog stola. Evo, kolegica je rekla koliko dugo već se obilježava Svjetski dan štednje. Do sada smo upravo govorili o ovim klasičnim oblicima štednje, međutim sve više građani prepoznaju neke druge oblike štednje poput dobrovoljnih mirovinskih fondova, poput investicijskih fondova i sve veći broj građana štedi i u tim oblicima. Evo, kao što znate, 2015. vlada je donijela nacionalni strateški okvir razvoja financijske pismenosti potrošača i mislim da slobodno mogu reći da je ta godina bila na neki način prekretnica u razvoju financijske pismenosti u Hrvatskoj. Od te godine brojne institucije su uključene kroz različite aktivnosti, a kao što vidimo iz godine u godinu sve je veći broj institucija koji organiziraju različite događanja na temu financijske pismenosti, a ono što je također vidljivo i to je da mediji po ovoj temi posvećuju se veću i veću pažnju. Znači, u velikom broju zemalja su stope inflacije na razinama koje dugo nismo vidjeli i ono što je još bilo neobično je da se ta inflacija pokazala višom i trajnijom nego što je bilo to praktički očekivalo. Na ovom desnom grafu lijevo znači imamo stope za 35 zemalja koje u veliku većinu svjetskog BDP-a predstavljaju, vidimo da su te stope jako porasle u zadnjih godinu dana, a s desne strane imamo očekivanu stopu inflacije iscrtane u 22. godini, znači prve mjesečne linije pokazuju kakva su tržišni prosječani Srbija očekivali stopu inflacije u 2022. godini. Ljudi ne reagiraju, ne pretražuju internet za informacije o inflaciji. Međutim, kad inflacija ode preko tih 5%, onda se naglo vidi rast broja pretraživanja. Znači, ljudi se žele informirati o inflaciji, žele vidjeti što je to, žele možda vidjeti načine kako mogu prilagoditi svoje ponašanje i